Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nastavljamo s našim emisijama. Sada je gost u studiju gospodin Bruno Baršić, voditelj kriznog stožera u KB Dubrava. Dobar dan dobar i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Danas je i 2 godine od pojave COVID-a, odnosno u Hrvatskoj COVID virusa. Nazire li se toj pandemiji konačno kraj? Sada 2 godine nakon. Evo već nekoliko mjesec dana dobrih govorim da idemo prema izlazu iz pandemije. To je sad više nego očito po brzom padu broja oboljelih u svijetu, ali kod nas gdje mi idemo prije nego naravno COVID se stalno primješta. Sad vidjet ćemo šta će biti ovom ukrajinskom krizom, da li će to nešto utjecati. Tako da objektivno idemo prema izlazu iz te pandemije. Pojavio se novi virus. Sa Omikronom se sve promijenilo. Dakle, razni novi momenti su se pokazali, ali u biti koji će dobro završiti. Jel? Tako da, nadam se da ovo proljeće će se fino smiriti situacija. Znači li to da s ovim proljećem prestaju maske, prestaje distanca, prestaje... A gledajte, to zavisi kako će se pratiti. Ja bih bio oprezan tu. Dakle, ja u ovo čudo od maske ja jako puno vjerujem. Čitav život sam u toj maski radio. Dakle, vidjet ćemo kako će se, mjere će se sigurno mijenjati. Idemo to do koje razine, do koji način, vidjet ćemo. Ja osobno u zatvorenim prostorima ću i dalje nositi masku. E sad, ajmo se malo vratiti 2 godine unatrag. Virus se puno mijenjao, ali su se, kako se i on mijenjao, mijenjala se naša klinička slika i ono što ste gledali u bolnicama, da, i u radu sa pacijentima. Kako je to zapravo izgledalo kroz 2 godine? Pa evo, ako hoćete po valovima, to je alfa, originalni soj kad je došao, dakle prije 2 godine, to je bio valić, mali valić, gdje smo vrlo brzo vidjeli šta valja, šta ne valja. Naučili smo se puno, i tako da je sreća bila da je taj val bio niski, zato jer su mjere doista onda bile vrlo oštre dok nismo shvatili sa čime baratamo. Vidjeli smo da nisu potrebne takve stroge mjere, da to nije Ebola virus, pa smo malo relaksiranije počeli raditi. Pojavljivali su se novi lijekovi i onda je, dakle, poslije ljeta 2020. je to jako buknulo, jer i taj alfa soj nas je onda preplavio. KB Dubravo je u to vrijeme bila stožena ustanova za zbrinjavanje tih bolesnika i doista što smo tamo prolazili, danas nam je nevjerojatno kako smo sve to uspjeli. Kad gledate te brojke bolesnika, do današnjeg dana u KB Dubrave zbrinuto preko 8000 bolesnika. Jel, to je jedan ogroman posao, ogroman trud ljudi koji su tamo radili, liječnika, medicinskih sestara. Prolazili smo strahove, prolazili smo frustracije, ali na sreću, kad govorimo već o valovima, onda mi smo surfali stalno na toj površini vala. Nikad nas nije taj val zavaljao previše, tako da smo evo uspješno, ja mislim, to sve odradili. Sad kad ste već spomenuli 8000 ljudi, koliko je zapravo ljudi, liječnika, medicinskih sestri, skrbilo od tih 8000 ljudi? Tu brojku vam točno ne znam. Dakle, Dubrava nije mogla u alfa i beta valu kad smo bili sami podnijeti tvoj teret sama sa svojim potencijalom, i to nam je uvijek bio taj manjak ljudi najveći problem. Zapravo imali smo i lijekove, imali smo i aparate, uređaje, ali uvijek nam je bio problem osigurati dovoljno ljudi, i dolazili su nam pomoć iz drugih bolnica, i liječnici i medicinske sestre vodili su svoje odjele, tako da je to jedan ogroman broj medicinskih djelatnika je vrlo aktivno sudjelovao u liječenju tih bolesnika. Što smo kroz ove 2 godine dobro napravili? Tu pretežito mislim na vašu struku, odnosno na medicinu. A što, gdje ste pogriješili? Da li je bilo grešaka?
Gledajte, ako radite pod pritiskom, ovakvim pritiskom kako smo svi mi koji smo uključeni COVID, sigurno da je bilo nekih grešaka, ne bih rekao da je bili nekih značajnih propusta, to ne znam. Mislim da smo dobro zbrinuli koliko smo mogli te bolesnike. Vi ako vam nahrupi u bolnicu jedan dan prijem 60 COVID bolesnika, to nije sada vi možete optimalno, to je zbrinjavanje, trijaža, birate najteže da im pomognete. Dakle, jedan vrlo dinamičan proces koji se radi, ali mislim da smo to dobro odradili svi skupa. Koliko nam znanje stečeno kroz ove dvije godine može pomoći da unaprijedimo naš zdravstveni sustav? To je fenomenalno kako je to znanje raslo. Zapravo vidite, mi smo imali odjedanput masu bolesnika i onda ste imali čvrste podatke, statistički značajne, da imali ste značajan uzorak da vidite što valja, što ne valja. Dakle, ako se sjećate, počeli smo liječiti sa ovim hidroksiklorokinom i azitromicinom, ma nakon 10 pacijenata je postalo jasno da to nije, da može biti štetno, da produžuje se kontinental, prestali smo to raditi. Dakle, to znanje je vrlo brzo dolazilo, vrlo brzo smo rasli i vidjeli i onda smo mijenjali postupak od ono što sam rešao, ublažavanje mjera osobne zaštite i tako dalje, tako da je bilo podnošljivije i lakše raditi. Što smo naučili za budućnost? Pa mislim da smo stekli ogromno, ogromno iskustvo, dakle da ne treba paničariti, da treba pristupiti racionalno tome, jel da, vodeći se strukom i ne daj Bože sljedećih ovakvih situacija, ali mislim da smo položili ispit što se toga tiče. Kada spominjate sljedeće situacije, s čime se sve možemo zapravo susresti u budućnosti, na što treba paziti, govorimo o znanosti sada u tom kontekstu, na što trebamo posebno paziti? Sad, malo smo široku temu, što se tiče znanosti, ono što je fenomenalno, što je sociološki problem, to je nepovjerenje u znanost. Uh-huh. Sad su svi slučajni, nama doktorima se više ne vjeruje se znanstvenicama. Dobro, bilo je i naše krivnje, tu kontroverziju. Ne morate vi raspravu voditi. Mi znamo o čemu razgovaramo, ali ljudi ne znaju o čemu razgovaramo. Onda to shvaćaju kao neku slabost, majko i tako dalje. Dakle, tu je možda bilo ta šum na trasi u tome. Dakle, vidjeli smo da cijepljenje koristi. To smo mi na svoje oči vidjeli. To je tako bilo vidljivo koliko cijepljenje štiti od teških oblika bolesti. Mm-hmm. Ako se sjetite betaval, dakle u ono vrijeme kada je procijepljenost rasla, to je do 5. i 6. mjesec, mi smo vidjeli velike razlike u ishodu, u težini bolesti između cijepljenih i necijepljenih. Onda nas je iznenadilo da kad je došao delta val, to više nismo tako vidjeli, vidjeli smo da dobivamo cijepljenje. Dakle, ono što smo mislili da će efekt cijepljenja trajati možda i godinu dana, pokazalo se nakon 6 mjeseci da nije, i zato se išlo na boosteriranje doze. Kad smo počeli dobiti boosterirane pacijente, opet smo ih vidjeli da mi njih ne primamo uopće zbog COVID-a, nego da nam oni dolaze u velikoj mjeri sa drugim bolestima, a samo su COVID pozitivni. Jel? I sad to vidimo, zabilježeno je, znamo, ljudi tome ne vjeruju. Dakle, ono što za budućnost treba, to treba ljudima racionalno objasniti situaciju, dakle ne vrludati i pokazati da treba vjerovati znanosti, jer jedino nas to može izvući iz ovakvih situacija. Evo, to najveći problem je u Hrvatskoj, po mom mišljenju, ono što rekli ste šta nije bilo dobro, da nismo uspjeli procijepiti bar ovu najugroženiju populaciju iznad 60 godina. Mi dan danas primamo pacijente sa COVID-om, to je danas sad puno, puno manje, ali to su 90-godišnjaci, 85-godišnjaci koji dolaze
sa pravom slikom COVID-a koji nisu cijepljeni. E što mislite što je glavni razlog zašto ti ljudi nisu cijepljeni? Da li je na njih utjecala obitelj ili nemogućnost dolaska na cijepljenje? Teško možemo povjerovati da bi rekli upravo te generacije mi ne vjerujemo liječnici. Da, tu ste u pravu. Dakle, različito je. I vidite da je Zavod Hrvatski za javni zdravstvo se napravio timove koji idu po kućama, koji treba ući u starački domovi i procijepite ljude. Nažalost, imali smo i situacije gdje je obitelj odvraćala svoje starije članove da se cijepe. I puno pacijenata je rekla, ah, djeca su mi rekla, kaj buš se, ti si stara, kaj buš se cijepila i takve stvari. Dakle, tu je ono što nam je dovelo puno problema zbog potrebe primanja takvih bolesnika. Koliko je liječnike i vas profesionalce razočarala politika kroz ove dvije godine COVID-a? Politika? Pa ne bavimo se. Ne kao vi koja se bavite. Nego koliko su upravo političari sa svojim dvostrukim kriterijima, malo vrijedi nešto za njih, ali za druge ljude to ne vrijedi, izmjenama svojih pravila. Koliko su zapravo oni, koliko su oni frustrirani? To je ovo što sam rekao, da ljudi ne smiju javno svoje dileme toliko iznositi jer ljudi neće shvatiti o čemu se raspravlja. Dakle, treba se slušati struka i mijenjala su se stavovi sa spoznajama, jel? A ovo je, to je njihov problem, mislim. Oni, da li su vas razočarali, evo recimo vas osobno? Da li biste... Pa ne bih rekao da sam imao neka velika... Očekivanja. Pa ne očekivanja, ali neka razočaranja. Ljudi su isto, moramo i njih shvatiti, znate. Ako ćete krizni stožer, ja njih ne branim, dakle i ovaj to, ali znate, raditi pod takvim pritisom dvije godine, pa ja ne bih rekao da niko od nas ne bi napravio niti jednu pogrešku, nije bilo nekih velikih sad tu grešaka, ali sigurno da nešto jedan dan izgledalo ovak, drugi dan onako, tako da mislim da ne treba previše osuđivati, pogotovo vidim koliko je sve to teško izorganizirati. Spomenuli smo malo prije i uzroke zašto je to tako, ali moramo i taj dio elaborirati. Kroz ove dvije godine Hrvatska i dalje ima visoku smrtnost. Vidite, o kojoj smrtnosti mi govorimo? Sa COVID-om i uz COVID. Uz COVID i COVID. Evo, imate podatke. Šta mi mislite? Ajde mi recite šta mislite. Baš me zanima. Ne mogu, meni je jako teško to procjenjivati. Evo, reći da mi smo isto imali impresiju da nam ljudi umiru sa COVID-om od drugih stanja, ne COVID. Na koncu je ispalo, kad smo to mjerili, da je to 8%. Mm-hmm. Samo 8%. Imali smo u glavi nekako oko 25%, 20% dana vjeta. Dok ne stavite brojke na papir, dok ne napravite kriterije o čemu govorite, ne mrete znati o čemu, ne mrete biti sigurni na razini ste impresije. Jel, smrtnost je visoka, da se razumijemo. Nama je u bolnici umrlo preko 2000 ljudi, to je strašno. Gledati uopće te konvoje mrtvačkih vozila. To je užasno. Ja? E sad idemo, i sad kad gledamo o čemu, kad vi gledate na milion stanovnika smrtnost, a na to se ljudi ovi koji govore o visokoj Hrvatskoj u vrhu, onda to doista tako izgleda. Ali mu govoriti o milionu oboljelih, jer to je nama bitno, koliko ljudi umre od COVID-a. I onda vidite, kad imate danas na jednom predavanju pokazao tu kartu, mi smo na razini zemalja koje odgovara procijepljenosti stanovništva. Dakle, to su Latvija, Litva, Poljska, Mađarska, ovaj red, mi smo tu. Dakle, ni puno gori, ni puno loši, jel? Ti to jednostavno odgovara tako. Drugi otežavajući faktor za Hrvatsku, kojeg sam ja postao svjestan u ovoj pandemiji, da smo mi vrlo, vrlo stara populacija. Kad vi gledate mi svega od oboljelih, radio sam sad neki dan te analize, ispod 65 godina vam je
20%. Ostali su iznad 65 godina, a iznad 80 godina preko 25%. To su ogromne brojke. Sad računajte 8000 bolesnika sa tim brojima, koliko je to stotina ljudi iznad 80 godina. Jel? Uh-huh. A ti su ljudi koji umiru. Svi, ovi koji su umiru, koji sad nam umiru, to su ljudi sa teškim psihoorganskim. Dakle, oni leže u krevetu, gledaju plafon. Dakle, te ljudi koji su na kraju svog života inače, jel? Dakle, i onda ih ovo samo pokosi. Nije to samo s COVID-om. Dakle, mi to vidimo svake godine kad je jača epidemija influence, najmaj prvi znak da influenca je došla, da smo počeli primati u našu jedinicu dok sam radio u zaraznoj, bolesnike sa teškim upalama pluća, sa gnojnim meningitisom, ja pneumokoknim, starije ljude. To nam je bio znak da je došla gripa i da su ljudi počeli dobivati komplikacije gripe. Ja. Hoće li sada u nekakvom zdravstvenom pogledu biti malo teže kad dođemo u situaciju da ako se obistini o što ste vi rekli, da na proljeće sve skupa i završava, ljudi će ponovo krenuti nekakav normalni život. Miču se maske, smanjuje se ta distanca. Zbog 2 godine poštivanja pravila ili izolacije, ljudi su izgubili kontakt, nemaju toliku otpornost na neke druge viruse, utjecaje. Znate šta, nisu Japanci, Kinezi, blesavi da vam stalno hodaju u onim prenapučenim metroima sa maskom. Zato jer se boje oboljevanja, jer oni stradavaju zbog toga. Dakle, ja sam uvijek za maske u zatvorenim prostorima, da se još jedno vrijeme, da se još jedno vrijeme nose, ali dobro, ne odlučujem ja o tome. Mm-hmm. Dakle, šta će se dogoditi? Pa vidite, bojali smo se gripe. Kad je jedan virus ovako dominira, onda on potisne ostale viruse i mi smo gripu relativno blago ove godine prebrodili, nismo imali to. Šta će doći sa sada, to da će vidjeti. Pa nema opet sad tak virusi da cirkuliraju, bit će hunjavica, bit će adenoviroza, biće respiratornih infekcija, ali ja ne očekujem sad da će sad tu biti neka nova epidemija sa nekim da, drugim. Ne mislim na novu epidemiju, ne u tom kontekstu, nego čisto u činjenici da i djeca su bila izolirana, da, i odrasli su bili izolirani, ulaze u neke vrtičke grupe, adenovirusi će isto. Da, to, gledajte, to je bilo prije, bit će i opet, ne, ali ne, niš posebno ne očekujem. Dobro, i za sam kraj, u konačnici s jeseni, možemo li negdje u ropotarnicu povijesti staviti 2 godine COVID-a? E, sad to je pitanje. Sad dolazimo na ono što će... Nemojte sad s jeseni opet. Dakle, ne očekujem da će više ova... Sve zavisi šta će se u prirodi događati. Ono što je u ovom trenutku pozitivno, to je da posle omikrona nemamo novu varijantu sad već jedno vrijeme. Jel? Biolozi su rekli da je virus, neki radovi su pokazali da je virus izgubio sad svoj potencijal novih varijanti, mm-hmm. da je on potrošio to rekombinacije koje može imati. Da li je to tako, to ćemo vidjeti. Dakle, ako ostanemo na ovom, ako ostanemo na omikron virusu, moglo bi se dogoditi da se on više ne pojavi, ko što smo imali SARS 2003. godine. Uh-huh. Vjerojatnije da će se on pojavljivati kao blaža bolest u zimskim mjesecima, na jesen i tako dalje. To mi se čini nekako vjerojatnim, ali pa šta, malo će vas boliti grlo, šmrcat ćete. Nažalost, kao i kod ostalih infekcija, dakle, postoje grupe ljudi koji mogu od najbanalnije infekcije završiti loše, od rinovirusa, obične hunjavice, ako ste imunosuprimirani, ako imate transplantirane pluće, srce i tako dalje, možete završiti sa teškom pneumonijom. Dakle, sve je to viđeno. Dakle, ali mi sad govorimo tu o promilima, a ovo je, dakle, možemo imati opet jednu veći broj ljudi koji šmrcaju, koji boli grlo. Jel? To mi je, čini se nekako najlogično, najvjerojatnije vjerojatno, ali ne znam, nisam baba ja Gatara. Jel? A treća loša je mogućnost da se pojavi ipak neka nova varijanta, onda bi opet imali neki novi val, nadamo se da to
ipak neće biti. Gospodine Bašić, nadamo se da to više neće biti, da ostavljamo daleko iza sebe. Hvala vam na vašem današnjem gostovanju. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala lijepa i doviđenja.